Po sedmi puta Hrvatsko muzejsko društvo organiziralo je 27.1.2012. godine Noć muzeja diljem Hrvatske, pa tako i u Rijeci u kojoj je svoje postave otvorilo 7 institucija. Ne može se reći da se Riječani nisu odazvali ovoj noćnoj manifestaciji koja je i u ostalih 66 hrvatskih gradova zabilježila rekordnih više od 314.000 posjetitelja. Uz besplatni ulaz i izloške posjetitelje dočekao bogat program prigodnih događanja, predavanja, okruglih stolova, radionica, filmskih projekcija i drugo. Program razvitka Prirodoslovnog muzeja prema najsuvremenijim principima Bečkog Naturhistorisches Museum tadašnjem gradonačelniku Giovanniju de Chioti dostavio je Joseph Roman Lorenz 16. svibnja 1876. godine, pa se taj datum smatra danom utemeljenja Riječkog prirodoslovnog muzeja. On je međutim osnovan tek 1945. godine, a za javnost je otvoren 1. svibnja 1946. u obiteljskoj kući grofa Negroni, gdje se i danas nalazi. Istog dana otvoren je i zoološki vrtić s manjim akvarijem, pa je rad muzeja uz preuzimanje i dopunjavanje zbirki iz mađarske biološke postaje Gradskog muzeja Sušak i nekadašnjeg muzeja Civico usmjeren na održavanje akvarija i zoovrtića do 1961. godine u amaterskom radu. Krajem 1961. godine Narodni odbor općine Stari Grad donosi rješenje o osnivanju Prirodoslovnog muzeja kao regionalne ustanove sa zadacima na osnovu zakona o muzejima. Zoovrtić se ukida, a muzej profesionalizira. S terenskim istraživanjima počinje se 1963. godine. Uz prikupljanje, prepariranje i čuvanje izložaka s područja Kvarnera, Istre i Gorskog Kotara čuvaju se originalni materijali o prirodnoj baštini, povijesti istraživanja, stanju i zaštiti riječke regije sa inventarom od 90.000 primjeraka. U ovogodišnjoj sedmoj svježoj sjećanjskoj noći muzeja naša se kamerica jedva probijala kroz mnoštvo posjetitelja kojima su u botaničkom vrtu muzeja ponuđene kroštule i topli napici. Pomorski i povijesni muzej Hrvatskog primorja smješten je u svom prvom eksponatu, Riječkoj guvernerovoj palači, jednoj od najljepših primjera riječke arhitekture s kraja 19. stoljeća. Izgrađena je za kraljevog namjesnika po nalogu mađarske vlade po projektima uglednog mađarskog arhitekta Lajoša Hausmana u neorenesanskom stilu. I ovaj je muzej naslijedio eksponate nekadašnjih muzeja Muzeo Civico, osnovanog 1893. godine, i Gradskog muzeja Sušak, osnovanog 1933. godine, koje 1949. prelaze pod istu upravu pod zajedničkim nazivom Muzej Hrvatskog primorja. Krajem 1953. naziv se mijenja u Narodni muzej, te se konačno 28. lipnja 1961. godine s postavom u guvernerovoj palači, gdje i danas djeluje, osniva povijesni muzej Hrvatskog primorja kao središnja muzejska ustanova Primorsko-goranske županije. Muzej prikuplja, čuva, obrađuje i prezentira predmete koje svjedoče o povijesti i kulturi područja Primorsko-goranske županije i Rijeke u širokom vremenskom rasponu od prapovijesti do 20. stoljeća. I muzejski park čuva zanimljive eksponate. Prva u svijetu razvijena torpeda i torpedne cijevi, izum hrvatskog izumitelja Ivana Lupisa, proizvedena 1866. godine u suradnji s engleskim industrijalcem Robertom Whiteheadom u Riječkom tehničkom zavodu, koja su desetljećima koristile mornarice širom svijeta. Guvernerova palača također i danas je mjesto kulturnih manifestacija, koncerata, balova pod maskama i drugih prigodnih riječkih događanja. Thank you.
Muzej grada Rijeke uključio se u projekt Noć muzeja postavom izložbe Rijeka u mađarskom sjećanju u prizemlju izložbom dječjih radova Lumis, što je kratica za likovnom umjetnošću Mijenjamo svijet na prvom katu i izborom radova iz ostavštine Bogomila Karla Varisa na trećem katu. Rijeka u mađarskom sjećanju je postava temeljena na zbirci razglednica, fotografija, knjiga i drugih predmeta Čabe Škultetija, koji je zbirku donirao Muzeju primijenjenih umjetnosti u Budimpešti i Nacionalnoj knjižnici Sejčenji. U događanja su uključeni i nastupi Klape Skalin iz Matulja te prvi javni nastup Ramira Palmića za glasovirom. Prikazane su i dvije filmske projekcije scenarista Draga Žerveja, a prezentirani su najuspješniji muzejski projekti izložbe Adamića od oba i Amerika, koje obuhvaćaju vremensko razdoblje od 1780. do 830. i iseljavanje iz Srednje Europe u Ameriku 1880. do 1914. Kastavska udruga vinara Velica pobrinula se za veseli ugođaj u noći muzeja. Muzej informatike i informatičke tehnologije pod nazivom Pick and Pock osnovali su Tomislav Ribičić, Dario Džimberg i Svetozar Nilović iz udruge građana Kalkulus u suradnji s udrugom darovitih informatičara Rijeke i multimedijskom agencijom Kreativni odjel. Zamišljen je kao okupljalište računalnih entuzijasta radi učenja i zabave. U stalnoj postavi je oko 300 računala i 700 kalkulatora s naglaskom na hrvatsku računalnu industriju. Uključen je i razvoj medija za pohranu podataka, video igara, konzola i općenito informatičke tehnologije. Većina eksponata je u funkciji pa se može steći dojam kako je nekad izgledalo raditi na računalu. Iako se u ovoj gužvi to ne vidi, tu je i knjižnica sa hrvatskom tehničkom literaturom, sa starim i najnovijim izdanjima s područja informatike. U dnevnom boravku muzeja uz tople napitke nude se usluge skeniranja, fotokopiranja, snimanja, printanja. Sveučilišna knjižnica Rijeka. Uz obavljanje prosvjetne djelatnosti, Sveučilišna knjižnica Rijeka održava i stalni postav izložba glagoljice, koji je bio dostupan posjetiteljima i u noći muzeja. Posebno za ovu priliku postavljena je izložba Svjetlost glagoljice, te prezentacija projekta Bašćanska staza glagoljice udruge Sinjali. A tijekom cijele večeri posjetitelji su mogli uživati u dokumentarnim filmovima tematski vezanim uz glagoljicu. Sveučilišna knjižnica Rijeka u noći muzeja zabilježila je 1150 posjetitelja i tako uspješno nastavila sudjelovanje u ovoj već tradicionalnoj manifestaciji. Početkom 17. stoljeća Isusovački red utemeljuje obrazovni sustav u Rijeci te otvara knjižnicu za potrebe profesora i studenata. Knjige Isusovačke knjižnice temelj su fonda današnje Sveučilišne knjižnice Rijeka. 1773. ukinuti su Isusovački seminari i kolegi, a fond knjižnice preuzela je Riječka općina. Istovremeno, svoje bogate obiteljske knjižnice gradu daruju Giulio de Benzoni i Giuseppe Marotti, ali u želju da knjige budu dostupne javnosti. Grad ispunjava njihovu želju te pridodajući i Fond nautičke akademije 1782. osniva Gradsku gimnazijsku knjižnicu, koja postaje prva javna knjižnica u Rijeci, a posjeduje 5652 naslova u 9200 svezaka. Od tog fonda 1892. osnovana je Biblioteka Civika. Na mjesto bibliotekara dolazi Pietro Pilepić, koji je u Firenci studirao moderno talijansko bibliotekarstvo te ustrojava riječku knjižnicu po svim ondašnjim zahtjevima struke. 1979. godine knjižnica postaje pridružena članica Sveučilišta u Rijeci, a 1995. mijenja ime u Sveučilišna knjižnica Rijeka.